pozdrav svima, danas ćemo pokazati kako da napravite defragmentaciju vašeg hard diska. Znači, otvorit ćemo My Computer i zatim na Hard Disk desni klik, izaberemo Properties, idemo na Tools, izaberemo Defragment Now, označimo Hard Disk i kliknite na Defragment Disk. Znači, to je to, nas ostavite, samo možete i izaći i mislim i dalje će se defragmentacija raditi. Znači, da vam pokažem u stvari šta to znači. Znači, ovo je primjer iz XP, znači ovo je isto se na XP može. Kao što vidite, ovo je vaš hard disk, na primjer, i ovo su sve fajlovi, znači kao što vidite ovdje su razbacani po celom hard disku. I kao što vidite, na primjer, ovdje je, na primjer, jedna linija je ovaj film i sad, mislim, deo filma i ovdje su isto kao deo filma i onda ona igla u hard disku, znači skače s jednog na drugo mjesto, znači ide, pomera se levo desno na stalno i onda zbog toga se smanjuje vek trajanja hard diska. Ako radite defragmentaciju, znači produžit ćete vek trajanja i kao što vidite, znači defragmentacija pravi lokalizaciju fajlova na jednu skupinu, znači na jedno mjesto i kao što vidite, znači ovdje su napravljen jedan skup i znači pomera fajlove u taj skup i onda je lakše, u stvari manje kretanje iglice će biti, znači neće toliko biti kretanja, znači preporučujem da radite barem jednom nedeljno ili jednom mjesečno ako ste baš lenji. I to je to, znači to je defragmentacija i probajte. Ćao!